Dolazim iz Pule, treniram u Trojan Free Fightersima pod vodstvom Zelga Galičića i Denisa Vinikovića. Imam 40-ak trofi mečeva, 45, prije toga je bila amaterska karijera od preko 100 amaterskih mečeva. Bio sam juniorski svjetski prvak u kickboksingu i seniorski osvajač bronce na Europskom prvenstvu. Nakon toga kad sam prešao profesionalce, bio sam kajam trofi prvak u Combat Ligi, nastupao sam u brojnim organizacijama Glory, FFC, V5 i tako dalje. Za posljednje vrijeme boravim tu na Tajlandu, na Koh Samuju, u evo jednom odličnom džimu. Pančić se zove na preporuku mog prijatelja Milana Subotića koji sam tu trenira. U gostovi su me stvarno savršeno, sve baš na visokoj razini, od uvjeta, trenera. Trening traje 2 sata, 4 trenera vode isti trening, uvjeti su stvarno jako, jako dobri i visoki. Došao sam ovdje kako bi usavršio tehnike klinča i udaranja nogama, više koljena i tako. Inače se pripremam za meč koji se održava u Puli 22.2. pod organizacijom Zelga Galešića i nadam se da ću biti jako spreman jer trenizi su ovdje jako dobri i jako teški. Dobro mi poručam stvarno svima koji žele posjetiti Tajland, da posjete Koh Samui i ako žele trenirati pod vrhunskim uvjetima, da li što se tiče profesionalaca, amatera, sve uvjete pruža Punchy Gym, tako da mislim da nećete pogriješiti ako dođete ovdje. Hvala Punchytu, hvala Markusu koji je ovdje glavni čovjek ovog kluba, inače Švicarac, jako dobar čovjek. Hvala svim tim trenerima koji vode ovdje treninge i njima se zahvaljujem u ovo ime i Kopun Krap.